Na okruglom stolu integrirani prijevoz putnika u funkciji održive mobilnosti, koji je 29. studenoga 2018. godine održan u sjedištu Hrvatske gospodarske komore u Zagrebu, govorilo se o podizanju kvalitete života građana kroz povećanje korištenja javnog prijevoza. Integrirani prijevoz putnika funkcionira tako da putnik s jednom kartom, koristeći na primjer autobus i vlak, koji imaju jedinstveni i putniku prilagođeni vozni red, može stići iz polazišta u svoje odredište. Lijep pozdrav iz Slovenije, moje ime je Primož Kranjec, ja dolazim iz Prometnog instituta, to je istraživački institut, tu radimo i projekte investicijske dokumentacije i savjetovanja i smo u 100% vlasništvu slovenskih željeznica. Želio bih predstaviti naše iskustvo s uvođenjem integriranog javnog putničkog prometa u Republici Sloveniji. U prvoj fazi uvedena je subvencionirana karta kao integrirana karta, to je subvencionirana karta za prijevoz studenata, učenika i sudionika u obrazovanju odraslih. Sad se radi na tome što će se desiti u prvoj polovini sljedeće godine, da se uvodi karta i za druge kategorije korisnika. Karta je uvedena u praksi 1. rujna 2016. To je nakon 14 mjeseci od pokretanja projekta. Glavna inovacija koju donosi sustav IEPP znači da uveden je jedinstveni upravitelj sistema koji upravlja sve različite vrste prometa u Sloveniji, vlak, autobus, mjesni i međumjesni promet. Javni prijevoz putnika predstavlja temelj za funkcioniranje kvalitetnog putničkog prometa i on mora biti implementiran na ekonomski prometno održiv i isto vrijeme ekološki prihvatljiv način. Pri tome, uspostava funkcionalnog integriranog prijevoza putnika predstavlja svojevrsni znanstveni i stručni izazov. Znači, kada pogledamo nekakva ukupna razmišljanja i razgovore koje smo imali s kolegama u Ministarstvu prometa, sa kolegama iz HŽ-a, postoji veliki interes Ministarstva znanosti da se uključi u sve modele koji mogu dovesti do nekakve sinergije, do nekakve integracije, s tim da mi smo itekako zainteresirani da ta dostupnost bude svugdje. Moram priznati do sada da smo imali jako dobru suradnju, zahvaljujem se kolegama iz Ministarstva prometa, zahvaljujem se kolegama iz HŽ-PP-a, jer smo imali konstruktivne, dobre razgovore, dobru suradnju i vjerujem da ćemo to nastaviti i u budućnosti. Infrastruktura i vozni park trebaju činiti sinergiju, a ono što nam svakako nedostaje, ono što Slovenci imaju, zapravo sustav kako, koji to integrira sve skupa. Integrira infrastrukturu, integrira vozni park, integrira potražnju, ponudu i zapravo čini cjelinu, stvara mogućnost da na jednom mjestu onaj korisnik te usluge dobije informacije sve na jednom mjestu. Cilj i namjera nam je onaj osobni prijevoz usmjeriti na javni prijevoz, znači bilo to željeznica, bilo to autobus, tako da budemo svi skupa jedan kompatibilan sustav. Znači, poticati, promovirati tu priču da jednostavno nema kvalitetnog javnog prijevoza ako se taj prijevoz kao takav ne bude, znači, svi ti sustavi spajali, integrirali. Znači, svjedoci smo svih ovih prometnih zagušenja, gužvih u gradovima koje stvara taj osobni prijevoz kao takav i jednostavno vidimo da ako se integriraju svi ti podsustavi, znači i javni, cestovni prijevoz i željeznički prijevoz u jedan sustav, sa jednom jedinstvenom namjerom da se kompletno onaj osobni prijevoz prebaci na javni prijevoz, da to sve skupa ima smisla i da to jedino može revitalizirati javni promet u Republici Hrvatskoj. Naravno da smo spremni biti okosnica javnog prijevoza, integriranog prijevoza putnika u Republici Hrvatskoj. Imamo pred nama operativni europski financijski plan i program 2020-2027. Država mora u tom operativnom planu dogovoriti, dakle razina vlade sa komisijom, da se koliko god je moguće više toga usmjeri na razvoj infrastrukture u željeznici prije svega, da se u tom sedmogodišnjem razdoblju izgrade
brze pruge, da se poveća brzina vlakova u Hrvatskoj i nakon toga i integrirani prijevoz putnika i općenito broj putnika u javnom prijevozu i cestovnom i željezničkom će definitivno biti revolucionarni u brojkama, u pozitivnim revolucionarnim brojkama. Znači, kad govorimo o integriranom prijevozu, mi smo vrlo jasno znamo gdje su naši ciljevi, što mi želimo. I ono što je sad gospodin Matija Posavec spomenuo, mi imamo donesenu strategiju prometnog razvoja 2017. do 2030. koja jasno definira ciljeve, jasno definira mjere, kako ćemo postići te ciljeve i u kojima je jasno definirano koji je politički smjer ove vlade pokazuje kroz upravo uvođenje integriranog prijevoza. Kad se radi o zakonu o prijevozu u cestovnom prometu, nismo imali gotove stručne podloge i zato smo se odlučili na postepenu integraciju, odnosno transformaciju u integriranog prijevoza, upravo kroz ova dva oblika što sam sada objasnila i na taj način već i HŽPP ima i provodi sami integrirani prijevoz. Ja bih sad možda pročitao nekih par zaključaka koje se može detektirati tijekom ovih prezentacija, odnosno naših panelista. Pa svakako nam je potreban zakonodavni okvir za integrirani prijevoz putnika. Dakle, potreban nam je jedan stožerni zakon koji će se baviti integracijom javnog prijevoza putnika. Potom, kao što znamo, neki master planovi su još u izradi, neki master planovi su napravljeni, neki će se tek napraviti i svakako ti master planovi moraju prepoznati važnost i ulogu integriranog prijevoza putnika za budućnost. Puno smo čuli o prednostima integriranog prijevoza putnika, možda najbitnija prednost za integrirani prijevoz putnika je naš korisnik. Dakle, korisnik ima jednu kartu, jedan vozni red, jednu tarifu, jednu relaciju. I par panelista je to istaknulo, što je isto jako zgodno. Sigurnost korištenja javnog prijevoza putnika je oko 15 puta više nego osobnog automobila. Što znači da mi direktno utječemo i na sigurnost cestovnog prometa, odnosno sigurnost prometa u cjelini. Ne moram naglašavati smanjenje, dakle, zagušenja prometnica, odnosno neke pozitivne indekse u ekologiji. I možda jako bitno za kraj za reći, dakle, ako bismo danas planirali promet za danas, onda smo sigurno promašili, jer se promet planira za sutra, što znači da moramo imati dobar pogled u svijet. Sinergijom političkih čimbenika na državnoj i lokalnoj razini i prijevoznika u svim oblicima prijevoza, uz potporu EU fondova, integrirani putnički prijevoz moguć je i ostvariv i u Lijepoj našoj.